Htio bih prije svega da se zahvalim pripadnicima policije i novinarima bez kojih bi nas danas ovdje bilo barem upola manje. I to su naše kolege, radnici, koji zarađuju isto tako svoj ljep krvavo. Samo narod i bunt, ustanak, buna ili revolucija može spasiti i nas i ovu opljačkanu, uništenu i poharanu zemlju od propasti. Čega se i koga ima više da plašimo? Sve su nam, kao što rekao, uzeli. Samo imamo državu, imamo stanje. Ja pitanem da samo